Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Jutro su 9 sati, sa radom je započela 4. sjednica Gradskog vijeća. Na dnevnom redu između ostalog i donošenje proračuna grada Slavonskog Broda za 2014. godinu. A detalje o dosadašnjem tijeku sjednice reći će nam Dalibor Vuleta. Gradsko vijeće danas na dnevnom redu ima najvažniju točku, ujedno i ključni dokument za funkcioniranje grada Slavonskog Broda. Proračun za 2014. godinu gradonačelnik Mirko Duspara predložio je u visini od 167,7 milijuna kuna. Smanjenje je to za 0,45% u odnosu na ovogodišnji financijski plan. Oporba je već u raspravi po klubovima istaknula da ga neće podržati jer je nerealno planiran, nerazvojan i donosi daljnji porezni pritisak na građane. Da je u pitanju plan napuhan za više od 20 milijuna kuna, u HDZ-u primjerice potkrepljuju realizacijom ovogodišnjeg proračuna. U konačnici izvršna vlast vidjela se to i po samoj raspravi, unutar svoje koalicije ima dovoljno ruku za donošenje ovogodišnjeg proračuna. Gotovo 1,7 milijuna kuna vrijednost je nove zgrade Zavoda za javno zdravstvo Požeško-slavonske županije. Svečano su je otvorili ravnatelj županijskog zavoda Mato Matijević uz požeškog župana Alojza Tomaševića i saborskog zastupnika Franju Lucića. Zemljište je ustupila Požeško-slavonska županija prije 2 godine, a radove je u potpunosti financirao zavod. U novim će prostorima biti smještena savjetovalište za rad s djecom, zdravstveni odgoj te savjetovalište za ovisnike, odnosno odjeli za prevenciju i izvanbolničko liječenje ovisnosti. Poslovna zgrada je prije svega namijenjena službi za javno zdravstvo, koja će kroz organizaciju raznih savjetovališta biti kontinuirana podrška djeci i mladima te članova njihove obitelji, stručnim suradnicima u školama te svim zainteresiranim za mentalno i tjelesno zdravlje. Davor Vlaović, načelnik stožera za zaštitu i spašavanje, i Daniel Marušić, župan Brodsko-posavski, jučer su uručili vrijednu donaciju opremi udrugama i klubovima koji djeluju i u okviru službe 112. Riječ je o profesionalnoj opremi koja je kupljena za specijalističke postrojbe civilne zaštite za spašavanje iz vode, postrojbu za vezu te novoosnovanu stanicu Hrvatske gorske službe spašavanja. Ovim ulaganjem sigurnost građana podiže se na višu razinu, a oprema koja je donirana služit će kako u svrhe spašavanja, tako i u svrhe edukacije članova klubova koji su donacije dobili. Sigurno da smo na dobrom putu da ustrojimo jedan kvalitetne ekipe koji će biti na usluzi sugrađanima. Naravno da još treba puno ulagati i u edukaciju i opremu. Oprema je skupa. Ovog trenutka smo dali nešto više od 50.000 kuna za neku osnovnu opremu za ronioce, za HGSS i za radioamatere, jer oni svi sudjeluju stvari u spašavanju ljudi i imovine. Normalno da su to relativno mala sredstva. Međutim, treba malim koracima ići i imati tako dobre službe. 6. ujedno i posljednja ovogodišnja izložba otvorena je sinoć u galeriji Gol. Ususret božićnim i novogodišnjim blagdanima svoju retrospektivnu izložbu Brođanima je poklonio akademski slikar iz Osijeka Vladimir Đanko. Riječ je o likovnom umjetniku koji stvara još od početka 60. godina kada je diplomirao u Beogradu. Početak karijere obilježio je scenografski rad u Hrvatskom narodnom kazalištu Osijek. U više od pola stoljeća umjetničkog rada postaje aktivan i neizostavan sudionik osječke, slavonske i hrvatske likovne scene. Na izložbi u galeriji Gol predstavljen je bogat autorov opus. Zastupljeni su radovi nastali od 1962. do danas u tehnikama od tuša, ulja na platnu, akvarela, akrila te različitih tematika. Ja imam slika iz studentskih dana, iz ranijih dana koje smo sada možda tek vidim njihovu vrijednost. Tek vidim sada njihovu vrijednost koju sam bio možda i zapostavio. I sad se stvari, i svaki slika se vraća, ne svaki baš, ali vraća se dosta. Mada ja stalno idem naprijed, tražim da idem naprijed. Međutim, mislim da sam ja isti kao u mladim danima, da sam i tako i sada.
Košarkaški klub Invalida Brod završio je prvi dio sezone u Hrvatskoj ligi košarkaša u kolicima u kojoj se ove godine natječe po prvi puta pet ekipa. Do sada su u natjecanju redovito bila tri kluba, Vodice, Brod i Zagreb, a od ove sezone priključio se Varaždin kao i druga ekipa iz Zagreba Vukovi. Liga se igra turnirski s tim da onaj koji je domaćin igra dvije utakmice. Košarkaški klub Invalida Brod je do sada dva puta svladao Varaždin, jednom na gostovanju, a drugi puta na domaćem terenu, dok je najznačajnija pobjeda u Zagrebu protiv jedne od ponajboljih ekipa u ligi. Od tri poraza Brođani su izgubili utakmice od vodećih Vukova u Zagrebu i u Vodicama, te na domaćem terenu sa 79-48 od Zagreba. Pa ambicije su nam naglo porasle sa pobjedom u Zagrebu. Mislimo da možemo, moramo doraditi, ima nas na treningu, radimo, mislim da i dobro radimo na treningu i bitno je da nema puno izostanaka. Jel? I onda kad se složimo, kad su nam glave hladne, možemo dobro odigrati. Tako da očekujemo, ajmo reći, dobru borbu za negdje drugo, treće mjesto u prvenstvu. Do kraja dana će prevladavati magla i niski oblaci, a zatim sredinom dana i djelomice sunčano vrijeme. Vjetar slab do umjeren jugozapadni. Najviša dnevna temperatura zraka od 4 do 9 Celzijevih stupnjeva. Toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala za pozornost. Želim vam ugodan nastavak dana.